Dobro, večeras imamo i specijalni goste sa nama koje bi ja htio da pozdravim. Dobro, jedan Valentina Pelcer, ona je direktorica udruženja Jedan svijet za jugoistočnu Europu, nažalost ona živi u inostranstvu, bila je spriječena, htjela je da dođe, pa evo poslala nam jedno pismo koje ću vam pročitati. Dragi moji, svi koji ste se odlučili osnivati i biti dio organizacije koja ima kao svoj cilj opstanak cijele jedne zemlje sretno. Odlučiti se za borbu za opstanak, odlučiti okupirati javni politički prostor i reći jasno i glasno ne na zloupotrebu, ne na užas i tišinu koja vlada svugdje oko nas, zaslužuje poštovanje i podršku. Znam koji je veliki korak za svaku osobu donijeti odluku da neće više biti dio nevidljive većine. Izaći iz sjene i biti otpor za opstanak. To je pitanje mozga i srca, pitanje dostojanstva. Ovdje, kao u Južnoj Italiji, odakle ja dolazim, su uvijek mali ljudi oni koji se odluče za taj korak. Mi, vi, smo tačke preokreta, mi možemo uraditi one male stvari koji mogu dovesti do velikih promjena. Sretno, iako nisam tu u Zenici, ipak jesam. Volim vas.